Bog ljudi, dobrodošli u još jedan video, ja sam Maja. U današnjem videu napravit ću vam kratku usporedbu sa novim pardon, sa novim Chanel Fresh mirisom EDP i EDT. Oba mirisa je radio, znači, parfumer Chanelove, Chanel kuće, on je Jacques Polge. Pardon. EDT verzija izašla 2007. godine, a EDP, evo, koliko, 16 godina nakon, znači 2023. Ja sam već davno imala EDT, znači verziju, i mislim da sam potrošila čak 2 bočice. EDP koncentracija sama po sebi, čisto onako sada malo uvod prije opisivanja, znači parfemska koncentracija sadrži više parfemskih ulja u odnosu na toaletnu verziju, zbog čega parfemska verzija je onda, ajmo reći, u tom slučaju bliža koži, odnosno intimnija je u odnosu na toaletnu, koja se intenzivnije i jače projicira zato što ima manje parfemskih ulja. Što je veća koncentracija parfemskih ulja u parfemima, oni su intimniji i bliži su koži i imaju generalno manju projekciju. Zašto to govorim? Pa upravo zato što je EDP jako slabije koncentracije, odnosno, pardon, jako slabije projekcije u odnosu na EDT. I to mi je onako, moram priznat, bio nažalost poprilično veliki minus. Chance Eau Fraiche je jedan od najljepših svježih mirisa i ne mogu doslovno niti jedan drugi miris usporediti da je njemu sličan. Postoje, naravno, izvedenice razne svježih freši mirisa, ali zaista po meni za sad jedan jedini je doslovno Chance Eau Fraiche EDT, koji je apsolutno prekrasan. EDP se otvara jako citrusno, ali onako kao koncentrirano citrusno, da mi u jednom trenutku na koži povukao kao osježivač VCA. To nikad u životu, ja mislim da nisam pomislila za neki parfem kao što sam pomislila u tom trenutku za Chance Eau Fraiche, što me je stvarno razočaralo. Doslovno sam mirisala ruku neprestano misleći da umišljam, jer mi je bilo ono, čeka, šta je ovo? Kasnije se razvio onaj sličan miris kakav inače i je Eau Fraiche EDT, no jednostavno na mojoj koži se je nakon tih inicijalnih citrusnih nota, nakon te inicijalne svježine i toga što podsjeća na EDT, odmah je prešao u mušusni dry down i tu je ostao. Da li do moje kože? Moguće, ne znam. Na bloteru je mrvicu bolji, no na mojoj koži je taj generički, doslovno mošusni DNA koji stvarno sam osjetila u hrpi drugih mirisa i jednostavno na mojoj koži to ne odgovara. Žao mi je zbog toga, ne razvija se onako lijepo i raskošno kao što se razvija EDT. EDT je doslovno onako ono osvježavajuća simfonija nota, znači toliko je taj miris prekrasan, toliko onako miriše čisto, miriše osvježavajuće i citrusno, i zeleno, i cvjetno, i toplo. Znači on ima sve to izmješano i on se konstantno naizmjenično izmjenjuje. Ima tu jednu šanelovsku eleganciju koja stvarno se proteže kroz svaki Chanelov miris. I po meni je EDT apsolutno predivan u usporedbi sa EDP. Kažem opet, moguće da je do moje kože pa se jednostavno nismo našli, ali meni taj mošusni dry down je jednostavno, miriše mi pomalo jeftino. Miriše mi generički i jeftino i već milijun puta viđeno, što nekako ne mogu povezati sa Chanelom, iskreno. Ali ok, kažem, do moje kože sigurno može na nekom drugom miriše super. Zaista favorit mi je EDT i jednostavno ima mi karaktera više, ima mi jednostavno to nešto što nisam našla u EDP verziji. Neću reći da je EDP grozan, nije grozan. On ima te sličnosti sa EDT, stvarno ima, no jednostavno nekako sam očekivala sam nešto više. No, jednostavno, on je puniji, EDP je puniji u odnosu na Fresh. Znači, Fresh je zaista se razvija se onako raskošno. Ups, razvija se onako dosta raskošno i onako lepršavije, no EDP je onako više koncentriraniji. Znači, doslovno kao da je pojačana EDT verzija, ali to mi traje jako kratko. I kažem, i onda jednostavno samo prebaci se na taj mošusni dry down i to je to. I baš mi nekako ostane flat ono, na koži i zbog toga mi je malo podbacio jer me to onako baš me razočaralo. Nekako sam očekivala možda jednostavno konstantno tu nekakvu raskošnost freša koja je EDT, samo možda malo onako pojačana i koncentriranija, ali to se nažalost nije dogodilo. Tako da i dalje moj favorit će ostati EDT, jer stvarno kažem jedan je od boljih, ako ne čak i najbolji freši koji je stvarno odrađen jako, jako dobro i niti jedan drugi miris nisam našla da mu je dovoljno blizu. Eventualno možda Versense, ako se ne varam, od Versace, možda mu može onako doći relativno blizu, ali dalje nije to to. Tako da svakako isprobajte ga, možda na vašoj koži stvarno bude čudesan, ali evo, i što se tiče trajnosti, EDT je duže trajao na mojoj koži, EDP se jako brzo stišao, znači postoje dosta onako intimniji i baš onako, mislim ok, razumijem da je to prvenstveno zbog parfemske koncentracije, ali jednostavno toaletna je se bolje projicirala, jednostavno ljepše se nekako razvijala i baš je nekako miriše mi raskošnije oko mene i ostaje dalje moj favorit. Ako ste isprobali EDP verziju, javite mi što mislite i recite mi koji vam je najdraži šans ili EDT iz Fresh verzije, baš me zanima. I to je to za ovaj video, hvala vam puno na gledanju i vidimo se u idućem. Ćao!